Draga Ivana, kao bivša Miss Universe, da te pitamo kako te put odveo uopće na to natjecanje? Jednostavno, to je bilo negdje u mom četvrtom razredu srednje škole i ja do tad nisam bila nikad u Zagrebu. I u principu toliko spontano bila je prijava na izbor za mis kako bi ja došla do Zagreba, kako bi malo to sve vidjela i probala. Možeš li da ti je nekih pozitivnih stvari donijela ta titula u životu? Pa ta titula mi je svakako donijela pozitivnih stvari, od puno ljudi koji sam upoznala, koji su mi i pomogli u životu i s kojima sam još uvijek u kontaktu. Koliko si ti na revija odnosila? Ne. Nisi brojala? Iskreno ne, ali znam da sam se ženila sigurno jedno 20-ak puta. Koja je za tebe neka manekenka najdraža? Možda poznati, svjetska? Pa meni su najdraže recimo one manekenke 80-ih godina, ne znam, Naomi Campbell, Claudia Schiffer. Što biš ti poručila mladim djevojkama koje bi se željeli baviti modelingom ili prijaviti na neko natjecanje? Nek idu sa nekakvom dozom. Dozom da možda neće biti se onako kako zamišljaju. Koji je tvoj najdraži dizajner za kojeg si nosila neku reviju? Jedan za kog me veže dugo godišnje prijateljstvo je svakako Skoko. A jedan, odnosno dizajnerica za koju nikad nisam nosila, a za koju bi željela, je Elizabeta Franki. Da, koji je must have odjevni predmet u tvojoj garderobi? Ja mislim da su to uvijek traperice. Što najviše u shoppingu voliš kupovati? Pa u principu haljine. Najviše. Najviše haljine. Najviše ipak haljine ako govorimo o robi. Da, ako govorimo o robi, da. U garderobi. Šta ti misliš, koja poznata osoba ima najviše stila u oblačenju? Pa meni se jako sviđa Melania Trump. Da li se baviš sportom? Nažalost ne. Koje je onda tvoje omiljeno jelo? Roštilj je definitivno meso. Da li postoji neko posebno mjesto na koje biš voljela otputovati? Bi. To bi bili tamo negdje Maldivi, Bahami, negdje gdje je puno pjeska. U svakom slučaju tropsko otočje, da, tako? Da, da. Da li se bolje upustiš uz kauč i televiziju ili s prijateljima na nekom partiju? Ma to ovisi o prilici. Ako te pitamo o neinvazivnoj estetskoj medicini, da ili ne? Da, svakako. Nisi protiv? Okay. Ne, naravno ne. Da li misliš da Hrvatice prate trendove? Ja mislim da Hrvatice da. Ako govorimo o tebi, o praćenju trendova, da li voliš nove stvari ili si više klasičan ti? Pa ja sam u principu više klasičan, naravno neke stvari koje dođu, koje pašu uz mene, to ću i uzeti i kupiti, ali da ću sad nešto pod mas uzeti biti. Baš zato jer je u modi, to ne. Da li je teško biti mama dvoje djece i zaposlena? Nije lako, nije lako, ali sve se da. Koja je tvoja dnevna beauty rutina? Je puno toga koristiš ili? Ma ne, u principu jutro, naravno, nakon umivanja ovdje serum doktorice Vivien, naravno. Nakon toga neka tekuća podloga i to je to, malo make-upa, ovisi kako koji dan. Da. A recimo od beauty proizvoda što se tiče šminke, koji ti je recimo najvažniji, da li je to maskara, da li je to korektor, ružna usne? Pa u principu... Bez čega ne bi mogla? Nekakva tera i korektor. A tera? Tera i korektor, da, da. Imaš li možda neki skriveni talent za koji, ne znam, osim što voliš deterđente? Možda onda voliš čistiti? Obožavam čistiti, ne, ali volim kuhati. Voliš kuhati. Volim kuhati jako, da, to mi je skriveni talent. Jel bi se probala baciti padobranu? Bi. Kad bi se mogla vratiti u prošlost na 3 sata, koje bi doba izabrala? Žao bi mi bilo što nisam Noniću i Noni uspjela reći doviđenja. A, da, okej, okay, to nam je svima nekako. Da li biš voljela saznat budućnost? Ne, pušti, nek me tako iznenadi. Kako bude, bit će polako. Koje to je omiljeno piće? Pa ovako je preko dana sigurno voda, a kad sam vani onda volim ili nekakav džin, džekovi, isti dan, ništa sad. Tvoj najdraži glumac? Oliver Martinez. Da li možeš dobro podnijeti kritike na svoj račun? Ja mislim da ih mogu jako dobro podnijeti, jer da ih ne mogu, ne bi bila tu gdje jesam sada. Ok, hvala ti puno. Ništa. Hvala Ivani. Evo, dragi naši, gledajte nas i druge nedjelje u 30 pitanja s doktoricom Vivien i vidimo se. Ćao.
hidratizirajući serum sa visokom koncentracijom hijaluronske kiseline. Sačuvaj svoju prirodnu ljepotu.